Dobar dan, dragi gledatelji. Započinje dnevnik Osječke televizije u kojem vam, između ostalog, donosimo... Na 12. sjednici Skupštine Osječko-Baranjske županije vijećnici župan Anušića o budućnosti Belja, palijativnoj skrbi i prometnoj infrastrukturi. Osječka gradska uprava potpisala ugovor o nabavci 12 novih niskopodnih autobusa. 20 milijuna kuna vrijedni autobusi stižu u siječnju. Kvalitetu žitarica posljednjih dana narušile vremenske prilike, no urod gotovo na razini rekordnog prošlogodišnjeg. 12. sjednica Županijske skupštine Osječko-Baranjske županije donijela je pred vijećnike ukupno 19 točaka dnevnog reda, a kao i obično, javnosti najzanimljiviji bio je aktualni sat, u sklopu kojeg su vijećnici županu Anušiću postavili ukupno 14 pitanja. Između ostalih, župan je odgovarao i na pitanja o sudbini Belja, palijativnoj skrbi te razvoju kontinentalnog turizma. Aktualni sat 12. sjednice Županijske skupštine Osječko-Baranjske županije obilježile su teme palijative, prometne infrastrukture, kontinentalnog turizma, ali i jučerašnje nagodbe u slučaju Agrokor. Doći do skraćene verzije, ali bitnih i ključnih podataka o situaciji u Belju, u gospodarstvu Slavonsko-Baranjske regije vezanu na raniji Agrokor, pa da vidimo kako to zapravo sada izgleda, a naravno temeljem toga moći ćemo i sami imati nekakvu predstavu, pa nadam se i utjecati na nove vlasnike ruske i američke. I tražit ćemo i podatke kakvi, na koji način je sada Belje, u kojem statusu, kome Belje na kraju krajeva ide. Gledajte, Belje je privatna tvrtka, i ona će ostati dalje privatno. No, nikad više neće biti državna, niti sve te tvrtke koje su navedene. Jer smo prodali to sve, kada se nije trebalo prodati, Hrvatska je prodala sve što je imala za prati. Prodala je između ostalog i to. I neće više nikad biti državna, ne treba ljude dovoditi u nekakvu zabludu. Ono što je ključno je da poslodavac koji bude gospodario Beljem, koji bude vodio Belje, bude korektan. Vijećnicu Mariju Čačić zanimalo je kada će se palijativna skrb u Osječko-Baranjskoj županiji podići na višu razinu, jer trenutni kapaciteti ni izbliza ne odgovaraju stvarnim potrebama. Sve pohvale zaslužuju djelatnici ambulante za palijativnu skrb Doma zdravlja u Osijeku i županijske bolnice u Našicama, čijim je nastojanjima do sada osigurano 10 kreveta za palijativnu skrb. Međutim, to ne zadovoljava potrebe naše županije, koje su prema procjenama 25 kreveta. Prije mjesec dana je oformljeno povjerenstvo na čelu sa doktoricom Kandić Splavski, koja će upravo ovu inicijativu koju ste vi sad rekli, ali inicijativa je naravno potaknuta od strane županije, od našeg upravnog odjela, realizacija dodatnih ležaja, dodatnih kreveta za potrebe palijative na području Osječko-Baranjske županije, koje će se uključiti svakako i kliničko-bolnički centar u Osijeku. Između nekoliko pitanja koja su se ticala prometne infrastrukture, izdvojili smo ono nezavisnog vijećnika Srđana Igalija. Dokle je došlo sa izgradnjom kružnog toka u Bizovcu, na lokacija županijska cesta Bizovac-Novaki, to je raskrižje kod Bizovačkih Toplica, za koji je napravljena projektno-tehnička dokumentacija, izdana građevinska dozvola i nalazi se u planu županijskih cesta. Smatram, trebamo sačekati obnovu u potpunosti Bizovca, znači Bizovačkih Toplica, investicije koje investitor gospodin Andabak ima tamo, iz jednog jednostavnog razloga da se ne taj kružni tok na neki način vjerojatno bi se oštetio ili bi vjerojatno bio već spreman za ponovnu obnovu nakon godinu dana. Aktualna županijska vlast od prvog dana veliki naglasak stavlja na kontinentalni turizam, pa je Denis Ambroša zanimalo razmišljali se o mogućnostima uvođenja besplatnih autobusnih linija. Pilot mjeru, projekt koji će vrijediti upravo petkom, subotom i nedjeljom na svaki sat vremena autobus od tvrđe do naših svih odredišta unutar našeg predivnog erdutskog vinogradarskog kraja, dakle vinogradja. Zakon koji je gotov, koji će se početi primjenjivati do kraja 2019. godine, to jest mislim da je moj rok da se mora početi primjenjivati do kraja 2019. godine, će obuhvatiti upravo i to. Prevoze koji će biti subvencionirani od strane lokalnih, regionalne, u ovom slučaju Osječko-Baranjske županije, lokalnih samouprava, na način da ćemo definitivno staviti i turističke ture. Na sjednici je bilo govora i o tragediji u Čepinu, migrantima te izgradnji Bjelomanastirske obilaznice, ali mahom se radilo o pitanjima čije rješavanje ne ulazi u nadležnost županije, no s čime će se država i neke druge institucije itekako morati pozabaviti.
U Osječkoj gradskoj upravi potpisani su ugovori za nabavku 12 novih niskopodnih gradskih autobusa. Autobusi u Osijek stižu u siječnju i odmah će biti stavljeni u promet. S tako pojačanom flotom, oko 40% autobusa koji će voziti osječkim ulicama biti će novo. Grad Osijek i GPP u nabavku su uložili 2 milijuna kuna, dok je razlika do ukupno 20 milijuna kuna podmirena sredstvima iz europskih fondova. Svjetski standard u javnom prijevozu uskoro će imati i u Osijek. U siječnju stiže 12 novih niskopodnih autobusa. Njihova vrijednost vrtoglavih je 20 milijuna kuna. No u GPP-u su s dobro napisanim i apliciranim projektom uspjeli povući 18 europskih milijuna. Pokriti razliku do 20 bilo je potom podnošljivo za grad Osijek i GPP. I ne moram reći da sam sretan čovjek. Zamislite vi posao u kojem za 2 milijuna dobijete 18. Dakle, sve skupa košta 20 milijuna, od toga 18 nepovratnih sredstava, a nas košta samo 2 milijuna ova velika transakcija koja diže opći standard života u gradu Osijeku, jer prijevoz posla na posao i za ostale aktivnosti jako je važno da bude udoban, ugodan i da bude siguran. Nabavka niskopodnih autobusa još je jedna prekretnica u gradskom prometovanju. Taj je segment Vrkićevoj administraciji od početka bio jedan od važnijih, u kojemu se do danas daleko doguralo. Nakon što smo na infrastrukturnim dijelovima u gradu napravili niz velikih investicija, primjerice južna obilaznica, i nakon što iz istočne do zapadne točke za desetak minuta možemo stići, u svakom trenutku, kad tome dodamo još javni prijevoz i to 12 novih niskopodnih autobusa, onda to pokazuje da smo na pravom putu, da vodimo računa o životu i standardu naših građana. I druga jednako važna stvar za nas i naš proračun je činjenica da kupovinom novih, sada ponajprije, dakle novih autobusa, a u drugoj fazi tramvaja, da ćemo skidati troškove i restrukturirati poslovanje u našem poduzeću prijevoza, dakle u GPP-u. Niskopodni autobusi marke su MAN. Radi se o vrhunskim vozilima koja će opravdati svoj izbor. A vozilima koje su vrlo visokih tehničkih rješenja, koja zadovoljavaju najstrože kriterije, znači ekološke, sigurno će omogućiti građanima grada Osijeka da se udobnije i kvalitetnije voze sa MAN-ovim autobusima, a isto tako da se vodi briga o ekologiji i o okolišu. 320 konja, znači snage, 85 mjesta, od toga je 35 sjedećih, znači koji su kompletno klimatizirani, gdje će sigurno građani koji će se voditi tim autobusima biti vrlo, vrlo zadovoljni. Mi ćemo napraviti sve da oni naprave što više sigurnih kilometara, da se građani što udobnije u njima osjećaju i da što duže služe gradu Osijeku. Za građane naše putnike imati će znači nova vozila, negdje otprilike oko 40% flote koje izlazi dnevno izlazit će nova vozila i putnici će imati znači na raspolaganju jedan niskopodni autobus najnovije generacije. Naravno, mi očekujemo samim tim povećanje broja putnika. Ono što je jako bitno što se tiče same tvrtke i poslovanja je da će to utjecati na jedan bolji poslovni rezultat iz razloga što ćemo imati manje troškove po pitanju goriva i u početku zasigurno po pitanju održavanja autobusa, što nama naravno utječe na poslovanje. I za kraj podatak kako su iz GPP-a danas potvrdili kako će dugoročno zbog modernizacije i širenja flote biti potrebno i upošljavanje novih vozača. Gradonačelnik Osijeka Ivan Vrkić primio je u Kuhačevoj 9 studijsku grupu iz Ukrajine na čelu s njihovim ministrom za pitanja privremeno okupiranih teritorija Vadimom Černišem, te donedavnim dugogodišnjim ukrajinskim veleposlanikom u Republici Hrvatskoj Oleksandrom Lavčenkom. Osnovna tema bila je razmjena iskustava po pitanju mirne reintegracije, a Ukrajinci hrvatska iskustva žele iskoristiti u rješavanju situacije na Krimu. Osječki gradonačelnik u vrijeme mirne reintegracije istočno-hrvatskih okupiranih područja polovicom 90. godina bio je predstavnik vladina ureda privremene uprave za uspostavu hrvatske vlasti u istočnoj Slavoniji, Baranji i Zapadnom Srijemu. Ukrajinci su se u Osijek došli izravno upoznati s iskustvom kako je u Hrvatskoj po prvi put uopće u svijetu uspješno provedena mirna reintegracija. Ja kao čovjek koji je sudjelovao u reintegraciji razgovaram o iskustvima i onome što smo mi radili u vrijeme reintegracije i ono što je bitno, što je usporedivo sa onim što se događa kod njih, da vidimo na koji način možemo oni iz onoga što smo mi radili imati određene iskustva i to iskoristiti i primijeniti na svoju situaciju.
Gradonačelnik Vrkić bio je tijekom mirne reintegracije prvi hrvatski suradnik prijelaznom upravitelju, kojeg su tada imenovali Ujedinjeni narodi u misiji UNTAES-a. Ono što je bitno u našem primjeru, da je dijalog, dobra suradnja između dvije strane i jaki mandat koji nam je dala međunarodna zajednica kroz rezoluciju Ujedinjenih nacija, da je omogućila nakon Bljeska i Oluje da u mirovnom procesu uspijemo završiti to da bez ispaljenog metka i da nitko nije poginuo u toj mirovnoj misiji završimo je na način da obje strane imaju korist i da Hrvatska uspostavi svoju vlast, vrati se u taj prostor i da stvorimo pretpostavke za razvoj slobodnog hrvatskog društva. Ukrajinci će pokušati sva prikupljena iskustva primijeniti u vlastitoj kriznoj situaciji kada se spore s Rusijom oko zaposjednutog poluotoka Krima i područja Donbas. Hrvati imaju zaista jedno unikatno ratno iskustvo koje su spremni podijeliti s nama i to izuzetno poštujemo i cijenimo. Važno je što ne želimo čuti samo ona dobra i pozitivna iskustva, nego i one lošije strane, odnosno pogreške, koje su se događale u mukotrpnom procesu mirne reintegracije. Na svim tim saznanjima iskreno se zahvaljujemo Hrvatskoj. Studijska grupa iz Ukrajine u okviru će cjelokupnog programa obići ili je već obišla područja Siska, Osijeka, Vukovara i Lipika. U Vukovaru je obilježena 11. godišnjica smrti pukovnika Hrvatske vojske Marka Babića, poznatog po velikom doprinosu tijekom Domovinskog rata u Vukovaru, no i zalaganju da se nakon rata iznese istina o herojima Vukovara 91. Počast Marku Babiću odana je i time što od danas njegovo ime nosi strukovna škola Vukovar. Marko Babić jedan je od heroja Domovinskog rata. Njegov doprinos u borbi za Vukovar je nemjerljiv, za sve je on veliki junak, a za članove svoje familije on je naš Marko. Ponosna sam i svaki put se naježim kad vidim koliko ljudi dođe sa svih krajeva Hrvatske, u biti i iz Bosne i Hercegovine, kolika ga se rado osjećaju. U biti običan čovjek, ali veliki ratnik, bar tako pričaju drugi. Ja ga se sjećam kao mlađeg brata, on je za mene uvijek moj Marko, ali kad ljudi lijepo pričaju o njemu, onda se ja stvar naježim i budem jako ponosna što smo takve loze Babića koji su u povijesti i u prošlim ratovima dali velike žrtve za Hrvatsku. U vrijeme samih početaka agresije na Hrvatsku Marko Babić bio u inozemstvu, no odmah se vratio u obranu svoje domovine. On je došao, on je išao vani raditi malo u Njemačku, malo u Švicarsku i kad je došao sam je pitao a šta ima, šta se dešava. Htio je iz prve ruke ono od nas obitelji saznati šta se dešava konkretnim ljudima, o događajima. I to je bilo ono prvo slikanje sa oružjem u pobjela dana na Trpinskoj cesti, pokoj u Borovu selu, on je izašao javno sa oružjem. 2007. Marka Babića savladala je bolest, no među svojim kolegama, suborcima, on i dalje živi i njegova misija još traje. Dakle, Marko je bio ono što možemo nazvati oličenje rođenog ratnika, rođenog vođe. I tamo gdje se Marko pojavljivao, tamo je bio mir, tamo je vladalo pouzdanje. Jednostavno ljudi smo uvjerovali, ljudi su se, dakle, nije bilo licitacije ko će biti vođa, ko će voditi, nije bilo dekreta, nije bilo rješenja, nego jednostavno ljudi su u jednom trenutku samo okretali osobi od koje su nešto očekivali i to je uvijek bio Marko Babić. A sigurno da Marko Babić prije svega je simbol Domovinskog rata, simbol one patnje Vukovara, hrabrosti, ljubavi, svih emocija kroz koje je Vukovar prošao, a kad kažem Vukovar, ja mislim na cijelu Hrvatsku. Suborci Marka Babića ponosni su na ostavštinu velikog heroja koji je nakon Domovinskog rata radio na očuvanju istine u vukovarskim herojima, pa i evidenciji istine o ratu za buduće generacije. Pa veliki čovjek, istinski domoljub, jedan veliki, veliki ratnik koji je, znači, od običnog čovjeka preko noći postao ratnik. O njemu govore njegova djela i ona koja je učinio u Domovinskom ratu i ona nakon toga, znate i sami da je se borio i uvijek pokušavao te branitelje držati nekako zajedno. Inicirao je i pokrenuo onaj serijal Heroji Vukovara kojima je pokazao jednostavno da su to obični ljudi bili koji su branili grad Vukovar, nikakvi, ne znam ni ja, nadljudi, niti ne znam ni ja, specijalci, nego najobičniji ljudi. Marka Babića mislim da bi trebali pamtiti svi. Ono što je važno da je veliki domoljub i da svi mi koji smo danas ovdje smo jednim dijelom i njegovom zaslugom
ovdje imamo neovisnu i slobodnu Republiku Hrvatsku i da je Bogdom u ono vrijeme, znači 91. bilo više takvih kao što je Marko Babić, mislim da bi nam bilo puno lakše obraniti i grad Vukovar, ali i samu Republiku Hrvatsku. Počast Marku Babiću odana je i time što danas strukovna škola Vukovar nosi njegovo ime. Ovu školu pohađa oko 360 učenika u 10 smjerova. Pa ja osobno sam vrlo ponosan jer se radi o jednoj ideji koja živi već neke 4 godine. Sjećam se, jedan put sam bio s njegovim bratom pa smo razgovarali na tu temu. Evo, danas je došlo do realizacije i mislim da bismo svi trebali biti ponosni na promjenu naziva škole iz razloga što se radi o heroju Domovinskog rata. Marko Babić, heroj Domovinskog rata, legenda Vukovara, legenda Hrvatske. Kako sam i rekao, evo, našao je svoje mjesto i kada u fizičkom obliku više nije s nama, u ovom duhovnom, nematerijalnom uvijek je svaki dan, ali evo, od danas i kroz ovo zdanje koje nosi njegovo ime, smjestio se ovdje u Borovu naselju, u svom Borovu naselju, između osnovne škole Siniše Glavaševića i osnovne škole Blage Zadre, znači velikana, heroja koji su u najtežim vremenima, punim danas nama nezamislivih problema, iznalazili najbolje puteve kako ih riješiti. Čast da otkriju ploču s imenom strukovne škole Marka Babića u Vukovaru pripala je njegovoj sestri i njegovom bratu. Cjelokupna podružnica HSP Ante Starčević općine Lovas te 4 općinska vijećnika prešla su u Hrvatsku konzervativnu stranku. Marijan Pavliček, predsjednik HKS-a, izrazio je zadovoljstvo novim članovima koji su, kako je rekao, prepoznali njihov rad u istočnom dijelu Hrvatske. Na prošlim lokalnim izborima HSP Ante Starčević u Lovasu je osvojio gotovo trećinu mandata, no probleme u stranci zasjenili su taj uspjeh. HSP AS je trenutno u lošoj situaciji, događa se nešto u stranci, tako da mi ne možemo utjecati na to, a jednostavno to nemo sa tim problemima što se događaju u stranci, pa smo odlučili preći u Hrvatsku konzervativnu stranku sa cjelokupnim članstvom. I nadam se da ćemo ostvariti dobar rezultat i daljnju suradnju. Želim izraziti svoje zadovoljstvo što je ovo cjelokupna podružnica sa cjelokupnim članstvom HSP Ante Starčević u općini Lovas te sva 4 vijećnika donijela odluku o prelasku u Hrvatsku konzervativnu stranku, što pokazuje da su prepoznali naš rad ovdje u istočnom dijelu Hrvatske. Pavliček je dodao kako je HKS uvijek fokus na malom čovjeku i njegovim problemima na prvom mjestu i da se nikada kao stranka neće odnaroditi. Uvijek moramo slušati bilo naroda i postupati sukladno mišljenju i prohtjevima samog naroda. Posebice me raduje što se radi o velikom broju članstva, što se radi o mlađim ljudima koji žele ostati na području općine Lovas, koji svojim znanjem, svojim trudom žele doprinijeti sada kao konstruktivna oporba razvoju cjelokupne općine i Lovasa i Opatovca. Novi članovi zalog su velikog plana kojeg Pavliček ima za HKS. Mi idemo kao onom cilju koji smo si zacrtali da do sljedećih lokalnih izbora, posebice nakon njih, budemo druga po snazi politička opcija u Vukovarsko-srijemskoj županiji. To smo već pokazali prije nekoliko mjeseci, prelazak cjelokupnog HDSSB-a grada Vukovara u HKS, evo danas 4 vijećnika općinskog vijeća općine Lovas, a već u vrlo bliskoj budućnosti će doći još do prelazaka, evo ja sam uvjeren i čak pojedinih načelnika u redove Hrvatske konzervativne stranke. HKS je, dodaje Pavliček, i na primjeru svog načelnika u Vođincima i u Vukovaru gdje obnašaju vlast, dokazao kako zna dobrim mjerama i primjerima voditi gradove i općine na dobrobit svakog pojedinca. Mi smo svjesni da je, nažalost, cjelokupna desnica u Hrvatskoj je toliko rascjepkana, razlog tome je prvenstveno su bili bivši čelnici tih stranaka desnice i njihov veliki ego, nikad nisu htjeli sjesti za stol i smatramo da je krajnje vrijeme da se na državnoj razini ponudi jedna istinska domoljubna suverenistička opcija od nekoliko stranaka koja neće dozvoliti rasipanje glasova. Pavliček je najavio kako bi do kraja tjedna trebali napraviti prvi korak prema zajedničkoj listi za sljedeće europarlamentarne izbore. Gdje će biti istaknuti najkvalitetniji kandidati nekoliko stranaka na, za sada je još uvijek rasipanoj desnici, koja će biti alternativa svim dosadašnjim opcijama, koja će hrvatskom čovjeku ponuditi ljude koji će se boriti stvarno za interese hrvatskog naroda, znači za interese onih koji su ih izabrali i
koja u prvi plan stavlja prvenstveno u ovom momentu, posebice evo radi Slavonije, radi Baranje, radi cjelokupne istočne Hrvatske, to je demografska obnova zbog katastrofalne demografske situacije, ali jedna istinska obnova koja mora u proračunu imati 3 do 4 milijarde kuna osiguranih sredstava za brojne demografske mjere. Na kraju je zaključeno kako bi trebalo osnažiti veze s hrvatskim iseljeništvom koje može pomoći Hrvatskoj. Slavonska polja, velika su radilišta. U jeku je žetva pšenice, koja je krenula do duše nikada ranije, ali je zadnjih dana prekidana zbog obilnih oborina, a one su utjecale i na to da prvotno odlično zrno zbog vlage izgubi dio svojstava, poput boje, koja stranim otkupljivačima igra važnu ulogu. No kada se sve uzme u obzir, ova je godina za žitarice poput pšenice i pira dobra, te će urod biti blizu rekordnog lanjskog. Sa aktualnim prilikama u žetvi upoznao se i župan Osječko-baranjski. Župan Osječko-baranjski Ivan Anušić obišao je danas u polju pokraj Bilja poljoprivrednike angažirane na žetvi. Susreo se s ekološkim poljoprivrednikom Jozom Marićem iz Bilja, koji je istaknuo najnoviji razvoj prilika oko žetve. Nakon što je početak žetve bio odličan, kao i kvaliteta i prinosi, vrijeme zadnjih dana sve to dovelo u pitanje. Sada kiše. I poleglo, i pocrnilo, i bit će problem s kvalitetom i sa prodajem. Pšenica, u ovom slučaju pir kojega Marić vrši, gubi svojstva, kaže. Marić, koji ga je lani izvozio, sada bi mogao izgubiti partnere. Kasnije će izvoz dok oni to dobro vide, jer dosta je tamno žito ti veliki kiša. I sad Njemci i Danci i Švicarski da izvozimo, oni tri kontrole vrše. Zašto je tamno? Tamno je zbog velikih padanja, mi ne možemo to dočekati. Prije puno lakše bilo kad je bilo. Nije to bolesno, žene, neko je tamno. Tamno, pogotovo pir, on ima svoju košuljicu i onda oni moraju raditi te svoje analize malo dublje i sve. Provjeri tu na njivi, provjeri u hali, provjeri u kamionu i opet provjeri tamo. I dok se na boju može imati zamjerka, gledajući sveobuhvatno prema važećem pravilniku ovogodišnje kvaliteta žitarica čak nešto bolja od lanjske, dok u prinosima malo kaska. Možemo reći, očekujemo negdje u prosjeku 1 do 1,5% da će biti pšenica kvalitetnija u odnosu na godinu i po prije. Pa prinosi negdje su manji u odnosu na prošlu godinu, jer prije prošlu godinu smo izuzetno visoke prinose imali. Ovdje će se vrtiti negdje, ja vjerujem za Slavoniju, negdje oko 5, između 5 i 6 tona govorim o prosjeku. Neko će imati i 4, neko će imati i 8, ali negdje, dakle, prošle godine smo, čini mi se, imali 5,9. Mislim da će ove godine biti negdje od 5,2-3. Istaknuto je kako su se poljoprivrednici držali savjeta struke, izabrali zahvalne sorte, primijenili agrotehniku i prihranu kada treba, obavili zaštitu i naposljetku, kaže Brlošić, dobili kvalitetnu robu. Županija prilike prati, savjetodavno i operativno, a lobira se i za osnivanje agrobanke. I agrobanka je potrebna našim poljoprivrednicima. Naravno, Ministarstvo poljoprivrede je tu koje će to povući određene te poteze i koji mora povući poteze za sve probleme koji su u poljoprivredi. Kad govorimo o klimatskim promjenama koje je također gospodin Marić spomenio i prilagodbi nas, a pogotovo njih koji funkcioniraju, rade i žive od zemlje, klimatskim promjenama govorimo o sustavima za navodnjavanje. Ja ću sad ponovo podsjetiti da je 14 sustava za navodnjavanje na području Osječko-baranjske županije, neki su, mislim da su 3 ili 4 izdana već građevinske dozvole, ovi ostali su u fazi izrade projektne dokumentacije. Ono što je istaknuto kao problem je zakonska regulativa koja otkupljivaču omogućuje manipuliranje s cijenom i uvjetima. Onome čega nema daje se prednost ovisno o urodu, jednom hektolitrima, drugi puta proteinima. Poljoprivrednici bi rekli kod otkupljivača su i nož i pogača. Dvadesetdvogodišnja osječka tenisačica Dona Vekić plasirala se u treće kolo najprestižnijeg svjetskog Grand Slam turnira koji se igra na travi londonskog All England Cluba. Nakon što je u prvom kolu Wimbledona iznenađujuće s 2-0 pobijedila četvrtu tenisačicu svijeta, Amerikanku Sloane Stephens, Vekić je u drugom kolu rezultatski jednak uvjerljivo svladala i Šveđanku Rebeku Peterson. Nakon velike borbe Osječanka je osvojila prvi set 7-5, a potom i drugi rezultatom 6-3. U petak joj slijedi susret trećeg kola protiv iskusne 28-godišnje Janine Wickmayer iz Belgije, koja je 101. tenisačica svijeta. Dona Vekić trenutačno je 55. igračica WTA ljestvice, ali će joj već sada ostvarene najbolji rezultat u Wimbledonu zasigurno poboljšati plasman. U
petak nas u većem dijelu zemlje očekuje promjenjivo i nestabilno vrijeme uz lokalne grmljavinske pljuskove, češće u prvom dijelu dana, kada su ponegdje, ponajprije u zapadnim predjelima, mogući i izraženiji pljuskovi. Na kopnu će biti većinom slabog sjevernog i sjeverozapadnog, u goriju sjeveroistočnog vjetra. Jutarnje temperature zraka u unutrašnjosti od 15 do 20, a najviše dnevne između 27 i 31 Celzijev. Bilo bi to sve u današnjem dnevniku. Želimo vam ugodan ostatak dana.